kuna svaki dan, 10.000 svaki tjedan. I apartman jako vrijedan, brojeve svoje biraj. Lutrijski sve kombiniraj i svaki dan rezultat čekiraj. Igraj za minimalno 20 kuna po listiću i uključi se u SMS nagradnu igru. Lutrija daruje 1000 kuna svaki dan, 10.000 kuna svaki tjedan, a u finalnom izvlačenju apartman u Poreču. Više na lutrija.hr.